Kaže, milost Božja, kad kažemo pomiluj me, kaže, zapravo jeste blagodat Svetoga Duha. To jest ta svjetlost božanska. Pomiluj me, dakle, izli svjetlost tvoju na mene. Blagodat Duha Svetoga, pomiluj me. Znači, treba mi ta svjetlost da bi tama pobjegla od mene. Ja sa svjetlošću svojih misli, svjetlošću svoje logike, svjetlošću moga intelekta i rasuđivanja ne mogu ništa. Pomiluj me, daj mi tvoju svjetlost. Obasaj me tvojom božanskom svjetlošću. Ima na kraju jutrenja ona molitva Hriste svjetlosti istinita. I obasjavaš svakoga čovjeka koji dolazi na svijet. Neka nas obasja svjetlost lica tvoga, da u njoj ugledaš i svjetlost, da hodimo putem zapovijesti tvojih. To je taj jedan vapajni molitveni odnos na koji nas crkva poziva i kome nas uči i kojim nas nadahnjuje.